Petrović samo kriknuo. U taj trenutak to je sve čuo. Susjed Pepagajev dotrčao sa stubišta i rekao: susjed, jeste li dobro? Foma nije mogao ništa govoriti, samo je ovako prekrio lice rukama. Papagajev je vidio ovu tamnu tekućinu, pitao: pa dobro, čovječe, boži, a šta ste si to nalili u čaj? Foma je rekao samo: ja ne znam. A onda, dobro. I onda je otišao. U taj trenutak njegov pas proletio kroz prozor, ušao je natrag na svoje mjesto, legao u svoj kut i tamo je zaspao. Foma Petrović je uzeo onaj svoj čaj, otišao do prozora, ispio je tu tamnu tekućinu i u duši mu je odmah nekako postalo svjetlo. Ljudi moji, to je bio najzanimljiviji događaj u njegovom životu.